Ja tražim jasno definirane stavke u tom budućem programu. Dakle, bio sam prilično jasan. Mislim da demokršćanski HDZ ne bi smio se protiviti ovim zahtjevima. Za ove stvari se zalažem već duže vrijeme u javnosti i kao zastupnik i prije. I mislim da je samo stvar umijeća kako to uklopiti, ali ja sigurno ću ustrajati na tome što sam rekao danas. Jesam. Dakle, mi smo sinoć imali jednu sjednicu, ja sam iskomunicirao da sam spreman dati u ovom trenutku svoj potpis za mandatara, međutim, sadržaj je ono što me zanima i on će se tek definirati, prema tome zato sam sazvao presicu danas. Pa evo, po mojim saznanjima imamo 12 potpisa, ne znam točno da li su oni danas predani, tijekom jutra i sinoć su skupljali te fizičke potpise od nas zastupnika, tako da evo, mislim da će to biti u skorije vrijeme. Evo, on će, ja mislim, o tome govoriti sam, po mom shvaćanju od sinoć da neće. Pa evo, to morate njega pitati, očito ima neke druge planove. Evo, ne mogu dalje o tome govoriti, on će izabrati svoj put daljnjeg djelovanja u politici. Evo, o imenima nismo sinoć govorili, tako ne mogu ništa o tome govoriti, još je rano. Ono što je jako bitno i bit će u središtu pažnje kod Domovinskog pokreta je sadržaj i konkretne smjernice buduće vlade. Pa mislim da će ti razgovori biti sve intenzivniji. Dobro, kada očekujete da će imati kompletan popis vlade ministarstva? Evo, teško mi je zaista na to odgovoriti, ne znam. Ja vam pune jedan, oko financiranja tjednika Novosti. Jučer je gospodin Penala rekao, ako se ne varam, da mu je gospodin Plenković garantirao i najavio da će se to riješiti. Kasnije kaže potpredsjednik vlade Medved da to je pitanje o kojem će se razgovarati, ali da treba razjasniti da taj novac ne ide iz vlade. Postoji li nekakav dogovor oko toga, dakle prema vašim saznanjima, što se točno dogovorilo s premijerom, postoji li konkretan dogovor? Ovako bih rekao, za ovu tekuću godinu mislim da su određena sredstva odobrena, neće doći do promjene baš preko noći, međutim sigurno će se na novi način definirati i ta stvar. Dakle, bili smo tu izričito jasni i mislim da dobili smo veliku podršku građana i među ostali i na ovu temu. Pa koliko sam ja shvatio iz tih pregovora da je on, kad je već spreman raditi novu većinu bez SDSS-a, sigurno slijedi i promjene na tom planu. Smeta li vama istraživačko novinarstvo koje se bavi na ovom? Ne, znate što, ja nisam tu kao mnogi na ljevici ili faktograf koji cenzurira i odlučuje što će ljudi smjet čitati, dakle daleko od toga. Nego je veliki problem, znate, načelni problem da porezni obveznici moraju financirati nešto tako koje zapravo služi, te novine služi za obračunavanje sa ideološkim protivnicima. Dakle, to nije smisao manjinske politike. Zašto bi porezni obveznici na kraju krajeva financirali list koji se obračunava i sa katoličkom crkvom i sa poduzetnicima koji se zalažu za tržišno gospodarstvo. Dakle, dosta je toga. U ovom priopćenju koje ste slali danas tijekom dana kažete da i u onim resorima zapravo gdje nećete imati ministre, da ćete se truditi da se vaše politike bar dijelom provode. Tako je. Kad govorimo o Ministarstvu kulture i medija, imate li tu nekakve ideje, nešto što ste još voljeli? Imam. Zatim, ono što govorim, konkretne stvari će se promijeniti. Dakle, nije nužno da imamo ministra u svakom resoru, da se provodi drugačija politika i to uključuje svakako Ministarstvo kulture. Dakle, čujemo jutros puno spinova o tome kako stvari idu manje više u istom smjeru kao do sada. Biće promjena i na tom planu. Dakle, imat ćemo dužnosnika i u resoru kulture koji će biti zadužen ili zadužena za takva pitanja. Dakle, Domovinski pokret sa HDZ-om čine zajedničku vladu i moramo uskladiti te stvari. Ne može biti, kao što sam rekao, politics as usual. Kada je riječ o medijima, imate li još kakav plan konkretan osim Novosti, ima li još nešto što vas smeta da bi se mogla regulirati?
Pa gledajte, ja inače nisam veliki ljubitelj da država puno toga financira. Radio bi da čitatelji i slušatelji određuju što prolazi u medijskom prostoru. U Hrvatskoj, nažalost, imamo tu praksu, pa i rekao bi zloupotrebu od strane onih koji su na vlasti, da i utječu na taj način. Nisam veliki zagovornik tog modela. Vidit ćemo kako će to biti u budućnosti, ali sigurno ću ponoviti da porezni obveznici nisu dužni i ne trebaju financirati ono što njih vrijeđa, njihove osjećaje i ono što je zapravo često puta čista ideologija. Dakle, nek nađu novi način da se bave tim stvarima. Što se tiče gospodina Benavija, je li istina da će onda pred programa nazad postati gradonačelnik, a onda postati prvi potpredsjednik vlade? Evo, najbolje da on odgovori o tome, shvatio sam da će izvršiti do kraja mandat, ali najbolje da on odgovori na to pitanje. Još nešto? Gospodine Bartulica, da vas ne mogu komentirati, Hrvoje Šimičević iz Novosti dobio nagradu za istraživačku novinarstvo. Da. Kako vi komentirate da je čovjek dobio iz Novosti nagradu, pazite sad, Hrvatsku novinarsko društvo za istraživačko novinarstvo. Ovako. A on piše za Novosti. Ovako. Je li problem samo to što on ne, piše za Novosti? Ne, rekao bi, čestitam mu na nagradi, to pokazuje, očito je da je jako dobar novinar i nema straha od tržišta. Dakle, sigurno će uspjeti u tržišnoj utakmici, ne trebaju mu doznake iz vlade. Čovjek piše za Novosti. U čem je onda problem? Pa rekao sam, nek i dalje radi što radi, ali na tržišnim principima, ne da porezni obveznici to financiraju. Nema problema. Nema problema sa istraživačkim novinarstvom. Tako je. Nema problema onda niti s novinarstvom koje ispituje sve društvene političke logike. Kažem, nisam cenzor, ponovit ću. Porezni obveznici nisu dužni to financirati. Siguran sam, da. Ja branim, ovako ću reći, branim interese poreznih obveznika. Ne bavim se što će ko pisati. Nisam faktograf. Da, izvolite. Samo još jedno pitanje. S obzirom na svih ovih, mislim da ste pet stavaka naveli što želite koalicijskom sporazumu, jesu li onda vaši pregovarači zapravo napravili loš posao? Ne. Dakle, rekao sam da je zadovoljena forma. Ide sadržaj. Dakle, to je redoslijed i tek sada ćemo definirati smjernice buduće vlade. Dakle, to je neki tijek i ja želim sada reći već unaprijed što mora po mom mišljenju ući u taj novi koalicijski sporazum. O tome se radi. Znači, forma. Evo, ja sam to komunicirao sa svojim kolegama, mi smo uskladili to sve, znaju za moju presicu danas, prema tome mi smo dali svoje potpise u ovom trenutku da se nastavi ovim putem, ali kažemo treba taj sadržaj dobro definirati i zato sam ovo iznio danas. Lauro, super za 4 sata. Dakle, dali ste potpis, sada pred nama iznosite koji su vaši uvjeti. Evo, to je pitanje za gospodina Plenkovića. Dakle, ako on zastupa buduću vladu desnog centra i demokršćanski HDZ, mislim da ne bi smio uopće imati problema oko ovih uvjeta koje sam ja spomenuo.